počeo, dakle 4.8.2012. kada je donesen novi zakon i kad je zapravo počela, kad se moglo podnijeti zahtjeve za ozakonjenje po tom novom zakonu. A taj zakon je nešto liberalniji u odnosu na onaj koji je bio 2011. godine. Sve to nekako možemo pratiti relativno blag rast do trenutka kada je isticao rok za onaj, za one koji su već imali inspekcijsko rješenje. Dakle, u jednom trenutku taj rok je, broj tih zahtjeva je skočio na 74.587. Ovdje dole ova crvena linija prikazuje broj izdanih rješenja. To su rješenja, u pravilu dakle pozitivna rješenja kojima se ozakonjuju nezakonite izgrađene zgrade. Nakon tog roka, dakle ovo je 31.1., 28.2., 31.3., taj broj kreće sve negdje do zadnjeg mjeseca, dakle do 31.5.2013. godine, kad smo imali evidentiranih 201.467 zahtjeva. I onda u mjesec dana možete vidjeti ono što prikazuje što jesmo. Svi čekamo zadnji tren. Vi kao arhitekti, kao ovlašteni, dakle, ljudi koji su zapravo na neki način i pozvani da sudjeluju u ovom postupku i koji bez vas se dakle ne može ovaj postupak provesti, ja mislim da sami znate što se i kako to desilo. Rezultat je to da ima jedan veliki broj, ono što bi rekli, bjanko zahtjeva. Dakle, zahtjeva koji samo podnese, nema projekta, nema ničega, ljudi su u panici ili već kako to ide, podnosili ovoga. Bilo je bitno samo da se zahtjev podnese i to je činjenica. Ovdje vidite jednu, pardon. Ajde. Ovdje vidite jednu situaciju, dakle i sada je, evo zadnji podatak je 31.8. Sada je taj broj konkretno narastao na 821.900 zahtjeva, čemu se zapravo radi. Uredi su zaprimali zahtjeve, ali ih nisu stigli evidentirati. I sad to polako rade. Sad se utvrđuju da je negdje u Zagrebu podnesen zahtjev za nešto što se nalazi u Zadru ili ne znam gdje. Dakle, to je jedna ovako interesantna činjenica. Još ćemo neko vrijeme imati tu jednu, na neki način, izmjenu tih brojaka. Ono što je još meni interesantno, kako se ponašaju državni organi, odnosno javna tijela, dakle, ajmo reći država. Zadnji tren, dakle, praktički dan ili dva prije isteka tog roka, se sjetila je država da podnese zahtjev za sve ono što misli da je nezakonito. I kako se sjetila, tako da je podnijela po jedan zahtjev svakdje gdje je svaki ured, sa time da će, dakle, taj zahtjev dopuniti sa onoliko nezakonitih zgrada koliko zapravo tvrdi u nekom trenutku da ih ima. Dakle, ja pretpostavljam da će ovaj broj narasti za još par tisuća kad se zapravo, kad dođu na red te stvari. Nije samo država, HEP i ostali drugi takvi javna poduzeća su isto stvar napravila. Vi ste čuli ministricu, ministrica pokušava na neki način natjerati, odnosno objasniti i traži od ureda, dakle traži od županija da pokrenu taj proces ozakonjenja, odnosno donošenja tih rješenja. Jer što bi zapravo se desilo da se na tome ne radi? Ovo bi se rješavalo sljedećih 20 godina i ne bi se riješilo. Dakle, sad se pokušava stisnuti, pritisnuti sve one koji u tom postupku sudjeluju, da zapravo požure s tim poslom i da naprosto se taj problem riješi. Jedna od metoda će biti osnivanje jedne posebne agencije, za to će se izmijeniti ovaj zakon o ozakonjenju, on se još može mijenjati. Planira se osnovati agenciju, zaposliti par stotina ljudi koji bi rješavali ovakve zahtjeve, iz razloga što je jasno da lokalna uprava neće moći njih rješavati. Naime, ima područja gdje po zaposlenom referentu dolazi, mislim da je najviše, ne znam točno sad gdje, ali negdje oko 3000 zahtjeva koji se doista ne mogu samo tako riješiti. Dakle, ti ljudi će rješavati u prvom stupnju, što je važno, dakle, rješavat će takve zahtjeve, ići će tamo gdje treba, odnosno pokušat će se taj rok doista smanjiti na neku razumnu mjeru. Jer u sve to, nadamo se ipak da će konačno i taj neki investicijski ciklus u Hrvatskoj krenuti, da će zapravo referenti trebati raditi na izdavanju dozvola za gradnju. Ovo nije poticajno za industriju, odnosno za graditeljstvo, to su već izgrađene zgrade. Činjenica je da ovo donosi novac, kako jedinicama lokalne samouprave, tako i i državi. Ovih 37.000 zahtjeva je donijelo već preko,
ajde, reći ćemo nešto manje od 200 milijuna kuna prihoda ukupno. Tek toliko da skrenem pažnju. Ovdje prikazujem jedno ovako da vidite kakva je situacija. Dakle, najviše zaprimljenih zahtjeva ima, dakle, na dvije, u Zadarskoj županiji i gradu Zagrebu, odnosno Zagrebačkoj županiji, a ovo je otprilike jedan ovako pogled da vidite kako to stvarno izgleda. Dakle, u tijeku trenutno imamo negdje oko 777 tisuća zahtjeva. Ponavljam, zahtjevi često puta u sebi sadrže i više građevina, više zgrada. A naravno ima tu i onih koji su zapravo, koji će se povući jer su nepotrebni, tvrdit će se da su zgrade zakonite, da su snimljene na ovim avio snimkama, one stižu iz Srbije, iz Beograda, to će biti nekoliko desetaka tisuća tih avio snimki i to se obrađuje i radi na tome da se, da budu prepoznatljive, odnosno razumljive. Vir. Jedna interesantna tema. Ovdje bih vam pokazao kada se 2006. godine išlo na izvršenje, odnosno uklanjanje, ili barem na neki način pokušaj da se nešto na tom viru, da se kaže ljudima nemojte to više raditi, tada je uklonjeno oko 110 građevina i one su uklanjene u ovom potezu oko 70 metara od mora. Evo imate prije, imate sada, dakle tu su počišćene, ajmo reći tako, te zgrade. Bilo je tu dakle svakakvih ovoga događaja i doživljaja. Ovo su ružne scene. Definitivno su ružne scene, znači uništavanje imovine, traume i tako dalje. One su ponekad, nažalost, potrebne. Što je sada slika Vira? To je jedna fotografija koja pokazuje jedno stanje. Oni koji su imali prilike vidjeti avio snimke Vira, ne znam, evo, ne znam što bi rekao. Tu se mijenjao prostorni plan, skidala se kategorizacija županijske ceste, jer jednostavno nije mogao biti koridor poštovan. Ovo je tipična, ja bih rekao, geodetski urbanizam. Kako su išle granice parcela, tako su se provlačile ulice. U neke ulice ne možete ući, pogotovo ne s vozilima poduzeća. Dakle, ako treba hitna, ako treba nešto ovako, neke ulice ne može ući. Ja bih sada prepustio profesoru Jukiću, mislim da on ima zanimljiv dio. Hvala lijepo. Evo, cijenjene kolegice i kolege, nastavljam temu, možda malo na drugačiji način. Da vidimo drugu stranu te legalizacije, a ta druga strana legalizacije u stvari je sanacija, odnosno onaj posao koji, nadam se, čeka nas idućih nekoliko godina. U ovom malom kratkom izlaganju ja sam pokušao u stvari dve linije voditi. Jedna je sanacija prostora kao produkt legalizacije, a druga je ova tema koju je kolega započeo, a to je jedan primjer, otok Vir, kao jedan egzemplarni primjer bespravne izgradnje. Ne treba zaboraviti da ta bespravna izgradnja nije produkt novog vremena. To je produkt cijelog 20. stoljeća i ako pogledamo parcelaciju postojeću, recimo Zagreba, ili bespravnu izgradnju koja je nikla u svega desetak godina između željezničke pruge i Save, vidimo da tada u tih desetak godina gotovo 60% kuća je bilo bez građevinske dozvole. Vidimo da je to oko 4000 kuća, znači gotovo 50.000 ljudi. Znači ništa novo se ne događa niti danas. Ali je to na neki način uključeno u građevno područje, ali interesantna činjenica ova dole koja je stimulirala, a to je da kazna za divlju gradnju je bila čak 6 puta jeftinija nego da radite legalnu. I nama se događa danas isto to, da onaj ko danas nelegalno je gradio u Zagrebu će platiti u pola cijene nego onaj ko gradi legalno. I to mislimo da nije etički niti korektno. U sljedećih 10 godina Trešnjevka, što se dogodilo na Trešnjevci? Znači, to su nekakvi procesi koji se ne događaju samo danas u Jadranskoj obali, nego vidimo da sljedeći proces je bio opet 60. godina, nagla deagrarizacija i urbanizacija. To je bio prvi prsten oko centra i vidimo ono što je danas, to je taj vanjski rub. Znači, to su kontinuirani procesi koji se odvijaju praktički od početka stoljeća do danas. Možemo vidjeti to da u tom kratkom razdoblju, recimo,
povećanje iznosilo jako veliko. 150% se povećao broj stanovništva. Naravno da je dio bio u tom nelegalnom. Isto tako i 50-ih, 60-ih godina nelegalno je bilo to što ljudi su dobivali stanove. Znači, društvo je rješavalo, društvenim sredstvima su se rješavala naselja. Onaj ko nije upao u to, morao je riješiti sam. I tu je bila ta disproporcija financiranja i početak bespravne izgradnje 60-ih godina. Slična situacija, evo, nalazimo se u Osijeku, nekvalitetna izgradnja i bespravna izgradnja u Osijeku. Znači, cijela Hrvatska je imala te iste procese. Samo je razlika ta što u doba 60-ih godina i kasnije ljudi su rješavali svoje socijalne potrebe, egzistenciju su rješavali malim kućama bespravnom izgradnjom. Danas to radi država, danas to radi Zagreb, danas to rade veliki poduzetnici, danas to rade generali. Znači, svi mogući doktori, svi se bave nekakvom gradnjom i pokušavaju apartmanizacijom doći do profita upravo na račun te bespravne izgradnje. Tu vidimo upravo po tim kapacitetima zgrada što je to. Slična situacija je, evo, primjer Zagreba. Ako pogledate neke poznate građevine koje mislite da su legalne, one su nelegalne. Tako da Zagreb danas ima hipodrom, most, ravnice, škole, gimnazije, sve je to nelegalno i upravo je u postupku legalizacije bespravne izgradnje. Znači, ako to država radi, ako to radi grad, a to je poruka onda, pa to možete i vi. I na to je u stvari događalo se da adekvatno pravni sustav nije sankcionirao tu bespravnu izgradnju uz, naravno, neke, što je kolega pokazao, ipak pokušaje da se stane tome na kraj. Tako da, evo, u Zagrebu ima oko 500 takovih građevina bitnih koje još uvijek su u postupku legalizacije. Ja sam sam htio nadopuniti, kolega je pokazao ovaj proces legalizacije. Prvi je bio 29. godine. Sve kuće koje su mogle dobiti bilo kakav status da ostanu, dobivale su provizornu građevnu dozvolu do 48. godine. Znači, imali su jedno razdoblje da dovedu kuću u takovo stanje da može dobiti dozvolu. Zakon o nelegalnoj izgradnji ili bespravnoj izgradnji nije krenuo lako. Svi smo mi imali nekakove primjedbe na to. Jedna od osnovnih je bila, ili nekakve dvojbe, jedna od osnovnih je bila da li se uopće može legalizirati nešto na tuđem vlasništu ili zemljištu, i to je nešto što još uvijek se vodi u Strasbourgu, jedan takav proces. Mi smo isto imali jednu temu, kao fakultet smo isto davali, ne samo mi i komora, svi smo imali nekakve primjedbe. Naš stav je bio da ne može biti legalizacije tamo gdje se u isto vrijeme ne radi plan sanacije. Znači, može se legalizirati samo ono za što postoji plan sanacije. Ne izdvojene kuće po 200-300 metara van građevnih područja. Tako da je bilo tih primjera razno raznih. I vidimo, evo, iz dnevnog tiska o kojem novcu se planira da bi to moglo biti jedan izrazito veliki novac koji se nadam da će biti upotrebljen većim dijelom za ono što je namijenjen, a to je za sanaciju. No, zakon kaže malo drugačije. 20% rad upravnih tijela, samo 30% ide na ona područja koja bi se trebalo sanirati, a 50% odlazi u državni proračun Republike Hrvatske. Iako i tu, ako gledamo strukturirano, vidimo da je u državnom proračunu Republike Hrvatske govori se o uređenju katastra, informacijskom sustavu, sve već što ide. Iako mi, recimo, smatramo da je to obaveza države ne na račun legalizacije, nego jedne civilizirane zemlje koja to mora imati sređeno. Tako da je tu pitanje da li i tu u tom segmentu tih 50% mi možemo tražiti nekakva sredstva koja bi bar u planerskom smislu se mogla izdvojiti ili pokušati nešto napraviti, jer u zakonu o bespravnoj izgradnji samo jedan segment govori o sanaciji, a to je da će se raditi programi sanacije. Ne znamo tko, kako i ko će provoditi. Znači, to je ta tema. U stvari, ja sam htio jednu diskusiju na tu temu razviti. To su sad ti segmenti zakona na što će se koristiti taj novac. Koji je to novac? Samo od taksi 70 kuna, skupljeno je 50 miliona kuna od taksi. Znači, radi se o velikim sredstvima koje mi moramo pokušati vratiti na mjesta gdje je to devastirano, da to i nešto učinimo. Evo, kada izdvojimo ono što ne ide za sanaciju, što nam ostane od tog novca za samu sanaciju. Druga linija koju sam htio pokazati, a to je taj otok Vir.
možda drugačijim malo očima. Mi smo smatrali da kao fakultet trebamo pokazati kako se to radi. Odveli smo 100 studenata na otok Vir i interesiralo nas što znači sanacija. Nas koliko god to ima, svako bi rekao nešto drugo. Sve je krenulo sa otokom Virom jednom nezgrapnom izjavom arhitekta Rošina, koji je bio predsjednik Državnog vijeća za prostorno planiranje, savjeta za prostorno planiranje, koje je 2004. godine, a to je bilo i kasnije onaj prvi kongres, rekao, kaže, Vir je selo gubavaca, leprozno selo, Vir je potencijalni izvor zaraze, Vir ne može se sanirati jedino ako padne bomba. Mi nismo krenuli od te pretpostavke, nek smo krenuli da je Vir devastirano područje, a da mi imamo znanje, snagu i energiju da učinimo nešto da se poboljša kvalitet života, jer 10.000 kuća se ne može srušiti. Što je to sanirati? Sanirati bi bilo liječenje, izliječiti ili popraviti. Nas je zanimao koji je to put, znači koji čin poduzeti u smislu ozdravljenja prostora. Samo par sličica da vidite kako otok Vir izgleda. Neki od vas su bili. Studenti su se iznenadili da je to puno sređenije od mnogih dijelova koji su Omiš, Makarska, onaj cijeli dio Jadranske obale, ali je to jedna koncentracija koja je uvijek izazivala. I to je upravo ovo što smo malo prije vidjeli, sličnu fotografiju, ali to je izrazito pravilno. Nema četverokatnica, peterokatnica, to su prizemnice i katnice, to je bio višak novca ljudi koji su ulagali u to. I ako pogledate nešto što se dogodilo na otoku Viru, jedina zajednica ili naseljena u Hrvatskoj koji svaki popisni krug udvostručuje se. Znači, nema depopulaciju, nego dvostruki rast. Koja je veličina, samo da vidite, otoka Vira u odnosu na Zadar, Donji Grad, Samobor, Veneciju, znači koja je to površina? Isto tako, negdje oko petina ili svega četvrtina otoka je izgrađeno. Veliki potencijal je u prirodnom dijelu, a to je onih 75% koji nisu. I mi smo tu sa studentima vidjeli jednu snagu otoka budućeg razvoja. To je tih 25%, za razliku od 75% gdje je neizgrađen prostor, ima šumovitih dijela, prekrasne uvale. Nikad ne bi rekli da je to na otoku Viru. Od idiličnih pejsaža i uvala, kontrast do te nelegalne izgradnje. Ali isto tako, šta je ta vikend izgradnja? To je u stvari nastajalo vikendom i u pravom smislu se zove vikend izgradnja, jer je građeno u nekoliko dana. Vir ima i svoju drugu stranu. Vir ima prekrasne ulice, pejsaže koji zapanjuju, nikad ne bi rekli da je to Vir, bazene, uvale, znači postoji i drugo lice otoka Vira. I što smo mi učinili, ja ću samo proći kratko da vidite, znači 100 studenata sa 16 nastavnika, pokušali smo vidjeti koji su to koncepti razvoja, gdje je ta tri naselja, a kada, nakon legalizacije, i tu je ovo pitanje nas, arhitekata i planera. Otišli smo dole, vratili se nazad, pokušali istraživati, održali smo niz tematskih predavanja koji su bili specijalizirani, demografija, ekonomija, slika grada. Znači, dobili su studenti podlogu da ono što bi mogli raditi i pokušali smo napraviti taj proces sanacije otoka Vira. Ja sam rezimirao njihove radove u nekakvih pet kategorija, a to je podizanje razine kvalitete života, gospodarski razvoj, turizam, održiv razvoj i identitetsko pozicioniranje ili brendiranje. Uglavnom, njihovi radovi su bili u tih pet kategorija. Početak je bio u tom podizanju razine kvalitete života od toga da su pokušali dati u malim stambenim susjedstvima nekakve komunalne akcije kojima bi se poboljšavalo. Gotovo nijedan rad se nije bavio arhitekturom, nego onim što je zajedničko, javno i uslužne djelatnosti. To su bile, znači, od malih akcija do nekakovih poteza formiranja javnih prostora, ugostiteljstva, svih onih sadržaja koji su nedostajali, formiranje novog parka, javnih ustanova, zabava, kultura, povezivanja pojedinih dijelova otoka gdje se to moglo učiniti, uređenje obale, pa do gospodarskog razvoja od polja lavande, gospodarstava, alga kultura,
u moru, na terenu. Znači, nastojalo se dobiti život cijele godine, gospodarski razvoj, financijska sredstva, drugačije profiliranje turizma, formiranje instituta za mediteransko bilje i sličnih koji bi cijele godine, Zadar je 20 minuta autom, Vir je 20 minuta autom od Zadra. Znači, može primiti i neke funkcije edukacijske, istraživačke, kako bi cijele godine mogli imati stalno stanovništvo. Ali problem je bio u adekvatnoj turističkoj ponudi. Ovo je današnja ponuda otoka Vira, čisto apartmanska. Studenti su vidjeli to drugačije. Turizam na razini regije, cjelogodišnji, zdravstveni, za poslovne grupe. Možda ne znate, ali jedini svjetionik sa 5 zvjezdica nalazi se na Viru. Uređeni svjetionik za brainstorming, znači već to funkcionira. Jedan pokušaj je napravljen. Ovo je primjer cjelogodišnji oaza za seniore, evropske seniore u vidu medicinskog turizma. Razvijanje znači potpuno drugačijih aktivnosti, ali isto tako kad imamo stare moramo imati adekvatno za mlade. Znači izdvojene zone gdje će biti galama, buka i jedan drugi tip turizma. Naravno da ne treba zaboraviti održiv razvoj, divlji vir, eko vir, samoodrživost, onoliko energije koliko se troši, pročišćenje voda i sve ostalo. To su bili osnovni elementi istraživanja, znači održiv razvoj i identitetsko pozicioniranje ili brendiranje tog otoka u budućnosti kao samog otoka, a i na razini cijele regije uz ponudu Nina, Zadra, Zatona kao jedan cjeloviti osmišljeni turistički projekt. Sve to pratila je i gospodarska analiza i studija kako bi se te investicije kroz revitalizaciju, sanaciju provodile idućih desetak godina. I kao zadnji slajd, odnosno nekakav zaključak, to su znači grupe sanacijskih mjera koje su oni mislili poduzeti, a u svemu tome ne treba zaboraviti i na ono što smo pričali prije, a sa kojim sredstvima i na koji način. I upravo umjesto nekakvog zaključka ja bih otvorio temu za razgovor, a to je shvatite da smo se bavili kao arhitekti onim što se nismo smjeli baviti. To je legalizacija i crtavanje nekvalitetnih kuća, iako smo time preživjeli. Shvatite da idućih 4-5 godina naš posao je upravo u tom novcu, u sanacijama. Mi smo ti koji trebamo raditi planove, programe. Naši kolege iz ministarstva će nam pomoći da se izborimo, da vidimo što su ti programi, na koji način se radi to, tko to može raditi, jer veliki novac će biti skupljen, a mi se bojimo da to ne bi završilo kao sa otkupom stanova ili na neki drugi način krpanjem nekakvih proračunskih rupa, jer želimo da mi kao struka, ne više kroz crtanje legalizacije, nego kroz ono za što smo educirani, u stvari pokažemo što znamo i pokušamo toj sanaciji pripomoć ozdravljenju prostora naše Hrvatske. Hvala lijepo. Hvala profesoru Jukiću. Vrijeme je za ovaj put smo bili, donekle smo bili dobri. Imamo pauzu do 16:30. Vas koji ostajete ovdje, pozivam da pogledate projekte sanacije, izložbu projekte sanacije ovdje na pozornici iza. Ovi koji imaju volje i kondicije do Eseker centra se mogu uputiti, tamo vas čeka jedna gratis kava. Sve molim vas da se oni koje zanima sljedeća rasprava, ona će se baviti i na neki način naravno nastavljati na ovo što smo čuli, projektnim strategijama. Dakle, da se vratite u 16:30, ćemo početi točno kako bi ostatak programa za danas završili točno otprilike tamo u 18:45, da bismo svi stigli opet na one autobuse koji kreću u 8 sa glavnog kolodvora. Evo, uživajte u pauzi od 20 minuta. Čeka knjiga ovih studentskih radova u Eseker centru je izložba i za svakog su priređene knjige pa si možete tamo uzeti.